Zatresli su sustav, pokrenuli val političkog aktivizma. Privođeni, kažnjavani, nošeni u policijske marice. Sve to kako bi pokazali da je sustav nemilosrdan, nepravedan i da ne mari za malog čovjeka. Jadni ljudi. Ipak nakon svega razočarani, i to sa živim zidom, su bivši članovi koji se osjećaju izigrano i prevareno. Stali su pred naše kamere i ispričali mračnu stranu stranke koje su nekad pripadali, koje su vjerovali, a koja ih je, kažu, ostavila na cjedilu kada su im nakon deložacija stigle kazne. Mi smo dobili, znači, 5 puta po 6000. Da koga? Jer vi u stvari se nalazite pred zidom. Vi ne možete to platiti. Tko ćete platiti, tako? Ako treba odslužiti zatvor, odslužit ću zatvor. Jedan posto nade koji sam imala, dakle, da može u stvari ići na bolje u Hrvatskoj, da se ljudi osvještuju, je propao sa živim zidom, mrtvim zidom, ajmo to tako nazvati. Iz stranke za koju su se borili stiže otrežnjenje. Tu nema mjesta za cilidrete, za plaćima. Pa su se komi mozice rasplakali negdje doma mamina na grudima, razumijete? U moru aktivizma prekretnica za Živi zid bila je deložacija na zagrebačkom Črnomercu prije 4 godine. Poslije nje na adresu članova s deložacija počele su stizati kazne. Jedna pravomoćna u iznosu od 6000 kuna i 4 nepravomoćne s istim iznosom. 5 deložacija u 5 stanova i isto toliko pokrenutih postupaka. Svakoga od njih sada čeka kazna do 30000 kuna. Glas za malog čovjeka nerijetko su dizali umirovljenici, samohrane majke, nezaposleni, socijalni slučajevi. Među njima je bio i nezaposleni Filip. Sada mu nad glavom visi ovrha ili zatvorska kazna. Noćima ne spava jer ne zna kako će vratiti dug. Mi smo svi troje na socijalnoj pomoći. I majka, i otac, i ja, i živim još s njima. Posao se ne može naći. Ako treba odslužit zatvore, odslužit ću zatvore, ali... Zatvor mu prijeti jer je sudjelovao na deložaciji Črnomerec 105. Kaže nam, pojma nije imao gdje je došao. Jel, isto nismo znali uopće o čemu se radi. Došli smo tamo, sa većinom zvali su nas, bilo je poput izleta. Išao je tamo još jedan bivši član Živog zida, Hrvoje Hofman, koji je u međuvremenu prešao u HNS. Za bivše stranačke kolege nema lijepe riječi. Kaže, koristili su pojedince za ostvarivanje svojih političkih ciljeva. Facebook objavama pozivali su i nametali članovima obvezu odlaska na deložaciju. Jednom godišnje svatko može, a oni koji ne rade i nemaju nikakve druge obaveze imaju obavezu odužiti se stranci. Sve aktivnosti ćemo bilježiti i vrednovati. Svatko će biti nagrađen prema zaslugama, prema stažu u stranci, prema određenim akcijama. Jel to žrtva? Jel to trebalo? Istovremeno su iskrivljavali, kaže nam, istinu onima kojima prijeti deložacija. Da idemo braniti starovitog gospodina Zorića, on se spominjao. Međutim, ovih 5 stanova, 5 različitih postupaka, mi to nismo znali. Da su tamo ljudi naseljeni prije 3 godine, da nisu plaćali režije i da su zapravo skvoteri. Da su ljudi koji su ušli u sam objekt bez da su bili njegovi vlasnici. Kaže da je i tada imao dvojbi je li odlazak na deložaciju opravdan ili se radi o političkom marketingu. Ne možete braniti nekoga tko je uzeo kredit koji je bio svjestan da ne može vraćati za, ne znam, nekako skupi auto. I kada se radi o tome da vam je, ono, pod navodnicima netko ušao u nečiji stan dok je taj bio na godišnjem odmoru, pa ćete ga ići braniti. Koga brani nije bio svjestan je umirovljenik Vinko i on tvrdi kako je stranka skrivala istinu. Pa nama su rekli da mi čuvamo, da ćemo sprečavati deložaciju jednog branitelja. Kad sam počeo dobivati jednu globu, drugu globu, treću globu, onda je meni ostalo jasno da tu nešto nije u redu. Nakon takvog slučaja vi zovete 100 puta telefonom, 100 puta mobitel, niko se ne javlja. Niko se ne javlja. Jer su mislili, oni će mi nešto reći. Oni će mi dati odvjetnika. Ništa. Ti sam kako znaš.
Da je tako bilo, priča nam i samohrana majka, koja je svoju kaznu već odradila, noć je provela u zatvoru. Očekivali su da će stranka koja je sve organizirala i pozivala ljude na deložaciju preuzeti odgovornost i da će spasiti svoje ljude od tog istog sustava protiv kojeg je tako gorljivo nastupala. Smatrala sam nekako moralno, barem odvjetnika, ili da će se na neki način probati neko probiti do mene. S nas mogli prisiliti, ali mami li jesu da. Isto kao što je mene gospodin Pernar zna uči moju životnu situaciju. Odgovor zna moje pitanje što da napravim. Je bilo pa Nikolina, pa najbolje ti provaliti u gradski stan. Mi ćemo biti tu koji ćemo te braniti. Sa socijalno ugroženim ljudima i slučajevima puno lakše možeš doći do tog nekakvog osobnog cilja. I smatram da se tu biralo, da. Jer su ipak socijalno ugroženi ljudi zanimljiviji bili sa životnim pričama i sa svime onime što je išlo Živomu zidu u korist. U korist su deložacije zasigurno išle predsjedniku stranke. Dogurao je od aktivista do Brisela. Pokušali smo ga pitati kako on odgovara na optužbu bivših članova. Prekinuo je poziv, kaže pošaljite mi SMS. Nakon pola sata čekanja... Pokušali smo ponovno stupiti u kontakt sa gospodinom Sinčićem. Na pozive ne odgovara, ali i dalje razmjenjujemo poruke. Očito ne želi dati izjavu, jer zadnja poruka koju nam je poslao glasi nema se što reći, ophođenje na deložacijama i nakon njih poznato je od 2012. Nemam što reći bivšim članovima. Bivšim članovima nema što poručiti ni još jedan prozvani bivši član. Ja vam nisam više u Živom zidu. Ali zato je pred kameru stao tajnik Živog zida, koji je također bio na spomenutoj deložaciji i dobio kaznu. On kaže sve to dio aktivističke borbe, bivše članove između redaka proziva kukavicama. Pričamo o ljudima koji su došli prvi, jedini i zadnji put na deložaciju, pa ih je možda piknula nekakva surovost specijalne policije ili pravosudnog sistema, pa su se komimozice rasplakali negdje doma mami na grudima, razumijete? Odbacuje sve optužbe da je stranka manipulirala članovima. Iako objave na Facebooku jasno pokazuju da su svoje članove mamili na deložaciju uz obećanje da će se to honorirati. Otpor! Otpor! Vi odlazite tamo i ja sam odlazio na deložaciju sa srcem i sa svijesti da se stavljam nasuprot sustava i da mi se može svašta desiti fizički, kazneno i materijalno. To je moja slobodna volja. Mene nikad niko nije mogao, niti bilo koga drugo neko prisiliti. Punoljetnog čovjeka ne može niko prisiliti. Sa sobom je doveo i članove koje kazne ne brinu. Kažu, znali su gdje idu i koje su moguće posljedice. To je ekipa koja je bila na jednoj deložaciji. Oni su došli tu i oni su očekivali da će to biti med i mlijeko, da će ih sustav pustiti. Naravno da će sustav se boriti, ono da ustraši ljude. I u njih su očito uspjeli ustrašiti. I takvi ljudi onda nisu niti spremni napraviti promjenu koja je potrebna ovoj državi. Ja sam spreman ići u zatvor, tamo ću se malo nabilati, radit ću sklekove, pročitat ću koju knjigu više i super, izaći ću vani obrazovaniji i više seksi. I drugi članovi stranke smatraju da su kazne dio borbe. I da su one križ koji svaki borac za pravdu mora biti spreman nositi. Upravo to je cilj sustava i sistema u kojem živimo, da zastraši običnog čovjeka kako se on ne bi uopće htio pobuniti protiv tog sustava i na taj način sve one koji se pobune i ukazuju na nepravdu želi zgaziti, odnosno ušutkati. Da, dobio sam da moram platiti za 5 stanova po 6.000, 30.000 kuna. Trenutno moram platiti 6.000 kuna, još nisam platio, sakupljam pomalo novce i ne znam kako ću. Naravno da mi je žao i ljudi i samog sebe, ali velim, kao što sve u životu, tako i ovdje pokušavam sam to namiriti. Za ometanje provođenja deložacije po ovršnom zakonu propisana je novčana kazna od 1000 do 10.000 kuna, pojašnjava nam odvjetnica. I pita se kako to da umjesto pojedinaca nije kažnjena stranka koja ih je navela na prekršaj. Ovršni zakon u članku 16 daje mogućnost da se ne samo kazni fizička osoba kao pojedinac, nego i pravna osoba. Znači, tada bi trebalo dokazati da je neka pravna osoba organizirala u principu ovoga ljude radi sprječavanja provođenja ovrhe. Otpor! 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 Otpor!
Iako se iz Facebook objava može iščitati tko je sve organizirao, a u videu koji je dostupan na internetu i tko je koordinirao na terenu, to nije učinjeno. Kazne, problemi, ovrhe još uvijek vise nad glavom bivših aktivista. Učlanili su se u Živi zid zbog nepovjerenja u sustav, a kažu sada su još više razočarani. Pravilo koje sam ja naučila iz ove cijele priče, a to je ona ko ti prvi kaže volim te, tu sam, pomoću ti. Toga se čuvaj. Prije 2 godine bi se vjerovatno obratila za pomoć gospodinu Pernaru ili nekome, ali hvala Bogu, sad sam se barem to makla iz glave. Pomozi prvo sebi, onda drugima. Ne krivim ja nikog. Biti... Sebe zbog krive proći. Sebe, da. Najviše. Da te treba, onda te znam. Kada te ne treba, onda si tamo negdje i ne javim ti se na telefon. Taj pristup je bio prisutan čitavo vrijeme. U vrijeme ponosa i slave stranka Živi zid bila je treća politička opcija, ali na posljednjim izborima doživjela je politički poraz i ne ulazi u Sabor. Svađe članova, prelasci, sve to stajalo je Živi zid. Vi se sukobljavate sa specijalnom policijom koja dolazi u punoj spremi. Štitovi, kacige, pendreci i tako dalje. Znači nema tu nema mjesta za cilidrete, za plaćima. Stranka je doživjela izborni poraz upravo zbog takve unutarstranačke ove galame, neozbiljnih ljudi, mentalnih balavaca. Veliki broj članova napustio je stranku. Povratak na stare dane bit će teška misija, a izbori su pred vratima. Ali vratit ćemo mi to i predsjednik, ja i naša ekipa će to vratiti na staru slavu još jače. Ali nemojte vi očekivati da ćete vi rušiti svoju stranku i onda da vas sustav neće napad. Normalno da će vas nagaziti. Pa to je naivnost, pa to je ludost. Pa ti ljudi udarate sami na sebe, jeste vi normalni. Vrijeme je da se toj mafiji, toj praksi stane na kraj. Stranka koja je nominalno prezirala fotelje i elite uspjela se raskoliti oko svih osvojenih visokih pozicija. Prvo 2016. nakon ulaska u Sabor, pa onda 3 godine poslije oko jedne od najbolje plaćenih fotelja u Europi, one eurozastupnika. I am asking to give people back what was taken from them. I dok predsjednik stranke uživa u Briselu na plaći od 10.000 eura, bivši članovi kojima prijete ovrhe i zatvor, na kraju se pitaju što im je sve ovo trebalo.